U ponedjeljak 20. marta sa početkom u 9 sati održat će se četvrta redovna sjednica Općinskog vijeća Lukovac. O predmetu i sadržaju održavanja četvrte redovne sjednice dogovoreno je na kolegiju Općinskog vijeća svih političkih subjekata koji participiraju u vijeću. Vijećnici će na ovoj sjednici razmatrati 12 tačaka predviđenih dnevnim redom uz moguće izmjene i dopune. Na ovoj sjednici, nakon usvajanja izvoda i zapisnika sa prošle sjednice, vijećnici će razmatrati nacrt prostornog plana područja posebnih obilježja dijela slivnog područja akumulacije Modrac za period od 2016. do 2036. godine. Ovo je jedan veoma značajan dokumenat. Mislim da je stručna služba i mi zajedno već smo pripremili određene primjedbe na taj nacrt i mislimo da će te primjedbe itekako pomoći da taj prostorni plan bude, ja bih rekao, sveobuhvatniji, cjelovitiji i prihvatljiviji za ono što predstavlja interes općine Lukovac. Svako od nas bi trebao zaista da da svoj maksimalan doprinos kad je u pitanju ova tačka, da bi upravo eventualno primjedbe i sugestije na nacrt tog plana bile zaista najkvalitetnije urađene. Mi već imamo sada složene neke primjedbe i one koje sam ja pročitao i vidio, one zaista govore upravo u ovom duhu o kojem ja govorim. Vijećnici će razmatrati prijedlog odluke o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene metra kvadratno korisne stambene površine na području naše općine, kao i prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskog pravobranilaštva i unutrašnjoj organizaciji ovog tijela. Šesta tačka razmatranja prijedloga je donošenje pravilnika o dopunama pravilnika u uslovima za obavljanje poslova upravljanja. Sedma tačka dnevnog reda jeste razmatranje i usvajanje izvještaja o stanju riješenih i neriješenih predmeta služba za upravu općine Lukovac za period 1.1.2016-31.12.2016. godina. Osma tačka je razmatranje i usvajanje izvještaja o realizaciji programa održavanja čistoće javnih površina za 2016. godinu. Deveta tačka razmatranje i usvajanje informacije o zakupu poljoprivrednog zemljišta. Za ponedjeljak se očekuje razmatranje i usvajanje informacije o ostvarivanju prava iz oblasti boračko-invalidske zaštite u prošloj godini, te utvrđivanje prijedloga školskih područja osnovnih škola sa područja općine Lukovac. Prema riječima predsjedavajućeg općinskog vijeća Lukovac na ovoj sjednici očekuje nas i zanimljiva vijećnička rasprava oko kadrovskih pitanja koja je postavljena kao 12. tačka dnevnog reda. To je tačka dnevnog reda. Imamo praktično četiri vrlo značajna predmeta, odnosno četiri podtačke, a to je prije svega upoznavanje sa prijedlogom odluke o potvrđivanju rješenja o privremenom imenovanju člana upravnog odbora javne ustanove Radio Televizije Lukovac broj 02-05-121/17/23.1.2017. godinu. Druga tačka će biti upoznavanje, a sve u okviru ove 12. tačke, upoznavanje sa zaključkom komisije za izbor predsjednika članova upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukovac. Treća podtačka, razmatranje prijedloga rješenja za imenovanje člana upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukovac. To je jedan prijedlog koji je došao od ovlaštenog predlagača, mi ćemo ga de facto samo potvrditi. I četvrta podtačka je razmatranje prijedloga za imenovanje članova radnih tijela općinskog vijeća. To je ovako dosta obimna podtačka. Mi očekujemo da Komisija za izbor i imenovanje i administrativna pitanja u cijelosti ovu tačku obradi na način kako to treba da bude u duhu, ja bih rekao, poslovnika i statuta općine Lukovac, kako bi što manje vremena izgubili na toj sjednici. Kako bi vijećnici bili što ekspeditivniji i kako bi se izbjegla dosadašnja praksa maratonskog trajanja sjednice vijeća, Suljić je mišljenja da će se na sjednici općinskog kolegija, koja se održava sat vremena prije početka redovne sjednice, usaglasiti većina stavova, te da će sjednica odvijati u duhu onog što pravila službe i poslovnik o radu nalažu.